U prošloj školskoj godini na području grada Bijeljina ukupno 133 romske djece je uključeno u školski sistem, od toga je 84 uspješno završilo razred. Također ove godine 18 djece iz romske zajednice je upisano u prvi razred. Izuzetno značajna pomoć za naše korisnike s obzirom na to da dolaze iz socijalno ugroženih porodica. Ovo je sve ukupno negdje u iznosu od oko 7.000 maraka koje smo obezbijedili od naših donatora kao što su Save the Children, Evropska komisija i Care International. Udžbenike i školski materijal su dobila djeca koja ove godine kreću u prvi razred i ona djeca koja su uspješno završila razred. Nažalost, još uvijek veliki broj romske djece ne pohađa nastavu redovno. Imamo i dalje djecu koja napuštaju, njih 133 je uključeno, 84 je završilo razred. Znači ta razlika od oko 50 djece su djeca koja su napustila obrazovanje zato što se ili aktivno bavi prosjačenjem ili su otišli u inostranstvo sa svojim porodicama ili jednostavno i roditelji i djeca gube interes za obrazovanje, nažalost. Pa samim tim, kroz sve projekte koje mi implementiramo, negdje nam je cilj da tu djecu koja su i dalje ovdje, a ne idu u školu, vratimo u školske klupe. Trenutno i 11 pripadnika romske zajednice ide u srednju školu, a u Bijeljini postoje i 2 romska studenta. Imam 9 godina, idem u školu Jovan Dučić, 3. sam ja razred. Došao sam danas da dobijem knjige. Meni je baš važno za knjige i volim školu, da vodio svaki dan, da bude škola, da ne bude raspust. Udruženje Otaharin je oformilo i mobilno interventni tim koji čine predstavnici ovog udruženja, škola i drugih institucija, a koji reaguje kada romska djeca ne pohađaju redovno nastavu, kroz posjete i razgovor sa djecom i njihovim porodicama. Pored Bijeljine rade i sa romskom djecom koja pohađaju nastavu u Janji i Velikoj Obarskoj.